drhtav glas, suza u oku i pregršt pomirujućih riječi umotanih u šareni celofan. Izvana se ne da, a iznutra se raspada od tuge. Ovo je slika čovjeka koji je izgradio momčad, koja je u zadnje 2 godine napokon postala nekakav faktor u Europi. Momčad koja je skinula prokletstvo europskog proljeća, nosila se ravnopravno sa jednom Atalantom i Benficom, Šahtarom i tako dalje. Gledaš ovu snimku i ne vjeruješ, stari moj. Zar je moguće da se u Maksimiru svaki uspjeh plaća protjerivanjem? Josip Kuže, Vahid Halilhodžić, Velimir Zajec, pa zar ćeš i ti, Neno, otići pognute glave? Za početak idemo još jednom premotat film unazad i sagledat što se u stvari događalo u ovoj sapunici. U javnosti je prvo izašla informacija da Dinamo reže plaće zaposlenicima, igračima i stručnom stožeru. Svi pristaju, osim igrača prve momčadi, trenera Bjelice i njegovih pomoćnika. Dinamo automatski uvodi cenzuru i zabranjuje igračima i treneru slobodu govora. Uprava otpušta sve Bjeličine suradnike iz stručnog stožera. Razlog je bio vrlo jednostavan. Oni su imali takav ugovor da im se nakon prijevremenog otkaza suradnje nije morala isplatiti odšteta. Uprava je odmah u startu pokazala koliko je stvari spremna za pregovaranje sa cjelokupnom prvom momčadi i zapravo otkrila svoj pravi cilj, a to je da se riješe Nenada Bjelice. Jer tko bi normalan očekivao da će on ostati u Dinamu bez ljudi koje je izabrao da budu uz njega u projektu stvaranja europskog Dinama. Igrače se kroz medije pokušalo prikazati kao nemoralne, bezosjećajne i pohlepne zvijezde koje ne pristaju solidarizirati se sa klubskim financijskim problemima izazvanim znate već i sami čime. Svima je zabranjeno davanje izjava za javnost, osim naravno upravi GNK Dinama. Klub donira hrvatskom zdravstvu 500.000 kuna i 2 sanitetska vozila. I dok su ljudi zakucani u karantenama, oni paradiraju bez maski, bez rastojanja i sve to snimaju želeći prikazati sebe u medijima kao velike dobrotvore, dok nemoralni igrači ne pristaju na smanjivanje i onako prevelikih plaća, pa još i za sebe navode kako su im zajedništvo i razumijevanje misao vodilja dok istovremeno rasturaju sav rad Nenada Bjelice koji je napravio u zadnje 2 godine. Međutim, 2 dana kasnije saznaje se da su igrači i trener odvojeno od kluba samovoljno donirali preko 120.000 eura. Samo se naravno nisu željeli hvaliti time kao njihova licemjerna uprava. U medijima se ekspresno traži nasljednik Bjelice, iako je ovaj službeno još uvijek trener, ali svi se ponašaju kao da je to već gotova stvar, kao da je Bjelica oružar u klubu, a ne trener koji je skinuo prokletstvo prezimljavanja u Europi staro skoro 50 godina. Bjelica se vraća u Zagreb i odrađuje 14-dnevnu izolaciju da bi jučer napokon otišao na sastanak sa čelništvom Dinama i dogovorio sporazumni raskid ugovora i postao bivši trener Dinama. Izjavu za medije bilo je stvarno tužno gledati. Knedla u grlu, drhtav glas, puno dubokih uzdaha, čekao sam samo da mu i suza krene. Jebi ga, tako ti je to, Nenade. Stvarno mi te žao, ali jednostavno moram sam sebe natjerati da te ne žalim. Jer znao si gdje dolaziš, znao si s kim tikve sadiš i znao si kako su prošli svi treneri prije tebe koji su bili uspješni. Žalit ću samo za jednom stvari, za time što si pognuo glavu. U krajnjoj liniji sam si rekao u izjavi za novinare, nismo se stigli ni posvađati. Nije bilo lako, nije ugodno čitati svašta, biti onako... Odlazite iz kluba, a niste se ni posađali sa klubom. Praktički nisam se ni posađao ni sa kim u Dinamu. A što te u tom spriječilo, moj Nenade? Zašto ne kažeš muški gdje je problem u Maksimiru? Zašto igrači šute? Pa tebe praktički optužuju po medijima da si izmanipulirao igrače da ne pristanu na rezanje plaća. Pa zar se ti ne želiš braniti od tih gluposti? Svima nam je jasno da su mediji lagali cijelo ovo vrijeme, a to si i potvrdio jučer kad si rekao ovo. Mi smo očekivali malo bolju komunikaciju, mislim da način, tajming pa i iznos nije bio onako kako smo mi očekivali. Da, to je bio problem
i bilo je jasno od samog početka, iako nismo mogli 100% biti sigurni. To sam vam svima i rekao u jednom od prošlih videa. Uprava se ponijela bahato, najvjerovatnije nije tu bilo nikakvih razgovora, nego je došla naredba režemo vam plaće i amen stari moj. Zna se tko ima zadnju riječ i to se mora poštivati, ili ode glava. Žalit ću što si na kraju sve to upakirao u jedan šareni celofan, Neno, da ne dižeš još veću frku jer svjestan si da ni ta svađa ne bi ništa promijenila. Ja te ne osuđujem zbog toga, znam da si učinio ono što je najbolje za tebe i za igrače, ali ipak ću žaliti za tim. A dobro, treba misliti na sebe, vi igrači pogotovo, ma jebeš Dinamo, Dinamo je vama onako samo lansirna rampa za let u Lige Petice. Tamo gdje je zvuk šuškavih novčanica puno glasniji. Dečki, mislite vi na svoje ugovore. Mislite na buduće transfere. Ne morate reći što u stvari iskreno mislite, jer ćete naljutiti ruku koja vas hrani. Pozdravite se sa trenerom. Reci mu Bruno kako je bio dobar, kako je tebe učinio velikog igrača. Kad opet počne HNL, ljubite dresove kad budete zabijali golove. Grlite se i slavite, ali mašite zapadnoj tribini jer na sjeveru vjerovatno nećete imati kome mahnuti nakon svega ovoga. Maksimir će se vratiti zapravo u svoju normalu. Atmosfera će ponovo biti kako i priliči ovoj ruševini koju potres nažalost nije dokrajčio. Tako da nemojte se onda čuditi tome. Imali ste priliku da pokažete da imate muda i van terena, a ne samo na zelenim travnjacima. Imali ste priliku da pokažete da vam je istina bitnija od vlastitih novčanika. Imali ste priliku kao i Dario Srna i Luka Modrić 2015. kad su ih Torcida i Boysi zvali na dogovor da zajedničkim snagama stanu na kraj nogometnoj močvari. Imali ste priliku kao i Šimunić, Leko i Pivarić koji su u razgovoru sa Bad Blue Boysima priznali šta se događa u Dinamu, ali nikad nisu imali hrabrosti podijeliti to u javnost. I usput, to sve je snimljeno i stavljeno na YouTube, ali Big Brother je to odmah izbrisao, cenzurirao i ugasio. Ali da se pogrešno ne shvatimo, ja ni vas igrače ne osuđujem. S jedne strane, sasvim ste u pravu, dečki moji. Kog uopće više boli kurac za udrugu građana Export-Import Dinamo? Tko se može poistovjetiti sa ovom upravom kluba koja vlastitim navijačima briše poruke sa YouTube kanala, koja im ne da ni da kažu svoje mišljenje na Instagramu kad objave da je trener Bjelica bivši i još ni ne stave njegovu sliku, zamislite to. Kog zaboli za klub koji vlastitim igračima brani izjave za javnost? Pa ljudi moji, ovo je dno dna. Ovo je GNK Absurdistan. Puno vas pisalo u komentare kako će sad Dinamo bez Bjelice, na što će to ličiti. Pa ja ću vam reći svoje mišljenje. Ovo vam je vrlo vjerovatno bliska budućnost Dinama. Instalirat će se trener Jovičević jer navijači nemaju ništa protiv njega, a njemu je vrijeme da pokaže nešto na velikoj sceni nakon, moramo priznati, odličnih uspjeha sa mladom momčadi. Tako će se pokušati primiriti duhove navijača da ne opale odmah i po novom treneru, jer ova situacija sada upravo Dinama tjera na mobilizaciju i ne znaju što uopće mogu očekivati sa sjeverne strane svoje ruševine. Jovičević će biti vrlo vjerovatno odličan trener, ali kao i Bjelica ne bi smio postati miljenik publike jer po već viđenim scenarijima u prošlosti brzinski će biti torpediran. Ali o tome ćemo opširnije u jednom od sljedećih videa gdje ćemo mladima koji pojma nemaju šta se događalo nekad davno dočarati dio povijesti GNK Dinama i 20-godišnje borbe Bad Blue Boysa sa upravom kluba. Zoki neće nikud u Emirate bez brige, nego će ostati kontrolirati situaciju i novog trenera i to vrlo vjerojatno sa Damirom Krznarom. Boysi će pretpostavljam bojkotirati utakmice i opet ući u borbu sa vjetrenjačama koji vode već preko 20 godina. Ulaznice će opet biti po 5 kuna, sjever prazan, zapad pun botova i djece koje će se besplatno dijeliti ulaznice po zagrebačkim školama. Ponovno, gotovo nikoga neće zanimati Dinamo kojem je osnovni cilj staviti igrače u europski izlog i masno ih prodati, što je bio slučaj i prije dolaska Bjelice. Rezultat nikada nije bio u prvom planu. Upravi kluba neće pomoći ni još 20 naslova prvaka za redom da bi dobila naklonost Bad Blue Boysa i većinu ostalih navijača nevezanih za Boyse. Eto, to vam je budućnost Dinama, jer prave navijače ne možeš zajebati.
Oni koji su odgajani od malih nogu da vole Dinamo, odavno nisu više glupi i naivni. I njima u krajnjoj liniji nije ni bitno da li je Dinamo prvi ili je upao u ligu za bedaka. Njima ne treba Dinamo koji će baš po svaku cijenu biti najbolji. Dinamo sa filijalom u prvoj ligi, Dinamo kojem će suci pomagati, Dinamo koji prodaje igrače za cifre od 20-30 miliona eura. Pravi navijač Dinama to ne želi i ne treba, ali nažalost očito je da nema izbora i taj pravi navijač mora se pomiriti sa time da će još jako dugo u sebi nositi osjećaj otuđenosti od najdražeg kluba. Ona tvorevina u Maksimirskoj 128 za mene emocionalno ne postoji, pa niti mi simbolike ima. Postoji u meni i živi još uvijek onaj NK Dinamo, pravi i plavi, gradski i narodni, stvarno hrvatski i neupitno zagrebački, klub kulture i respekta, klub koji je učio biti. I ne dam ga i volim ga, i ako izgubim taj Dinamo, izgubit ću velik dio sebe, a s tim dijelom nestao bi najljepši dio mog nogometnog života. Kipa, hvala vam što ste gledali video, slobodno napišite svoje mišljenje u komentare, nećete biti cenzurirani kao što to radi GNK Dinamo na svojim društvenim mrežama, sve rasprave su dobro došle, ali konstruktivne rasprave, bez mržnje, bez agresije i bez vrijeđanja naravno. Vi ste na kanalu Lažna devetka, mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav!